S nama je glavni tajnik HDZ-a Gordan Jandroković. Gospodine Jandroković, vaš prvi komentar na izlaz ankete. Pa prije svega zahvaljujem svima koji su izišli na izbore i zahvaljujem se onima koji su glasovali za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Prema prvim podacima, ovo su naravno ankete, vidjet ćemo što će kazati službeni rezultati, mi smo osvojili više glasova sada sami, HDZ sam, nego što je osvojila Domoljubna koalicija, dakle 8 stranaka, i s time možemo biti zadovoljni. Isto tako pokazalo se da takozvana narodna koalicija nije ostvarila sinergijski učinak, već su ostvarili rezultat koji je na razini prošlogodišnjega. Dakle, u ovome trenutku možemo biti zadovoljni, ali očekujemo službene rezultate i nadamo se da će oni biti još ponešto bolji za HDZ. Kakve su vaše možda procjene? Dobivate li neke informacije s terena? Pa imamo informacije s terena. Smatram da postoji još nekoliko mandata koji mogu na ovu ili na onu stranu, tako da ćemo sačekati do konačnog rezultata, ali i ovaj rezultat, s obzirom na glasove i mandate koje očekujemo iz dijaspore, otvara mogućnost Hrvatskoj demokratskoj zajednici da formira većinu u parlamentu i nakon toga i vladu. Ko su vam prvi partneri i hoće li se već večeras uputiti pozivi? Pa o tome smo govorili tijekom kampanje. Sve one stranke koje s nama dijele isti svjetonazor i vrijednosti, koji imaju slični program, pa nema velike tu dileme. To su svakako Most, to je stranka Milana Bandića, to je moguće HDSSB, svakako predstavnici manjina. Vidjet ćemo, ima dosta stranaka s kojima i pojedinaca s kojima možemo razgovarati. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru za Novu TV. Toliko za sada iz stožera Hrvatske demokratske.